Predsjednica jer Hrvatska zna, slogan je predsjedničke kampanje Kolinde Grabar-Kitarović. Bolja Hrvatska nije daleko. Bolja Hrvatska je tu, među nama. Među našim ljudima u Hrvatskoj i diljem svijeta. I zato ću biti vaša predsjednica. Jer Hrvatska zna i mora bolje. Grabar-Kitarović kao predsjednicu zasad podržava samo jedna stranka, vladajući HDZ. Prema predizbornim anketama, ta podrška donosi joj blago vodstvo nad kandidatom ljevice Zoranom Milanovićem. Svi cijenimo njen rad na promicanju gospodarskih interesa i prepoznatljivosti Hrvatske u svijetu, gdje je dala ogroman doprinos. Osim toga, pa nema dvojbe da će bilo tko bolje predstavljati Hrvatsku od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koja je, dragi prijatelji, postala hrvatski brend na globalnoj razini. Grabar-Kitarović govorila je o svojim postignućima, kritizirala protukandidate Milanovića i Škoru, ali nabrojila ključne točke svog izbornog programa. Njih je 7, a to su razvoj, identitet, odlučnost, pravednost, demokracija, sigurnost i optimizam. Tako Grabar-Kitarović poručuje kako će, ako pobjedi, ustrajati na osnaživanju vojske i policije, tražiti unapređenje izbornog zakona, predložiti institut pravobranitelja za starije i, među ostalim, zatražiti reformu javne uprave. Ona je nešto naučila iz kampanje i predsjednikovanja, naime to da mora biti skromnija. Dakle, nije dala više onako bombastično obećanje kako je davala prije 5 godina, jer je vidjela da to nije moguće. Sad su bilo obećanje tipa predložit ću, inzistirat ću i tako dalje. Istaknula je kako će se boriti za prava Hrvata kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini i rješavanje pitanja nestalih ratnih veterana. Nekoliko puta je spomenula kako je pozicionirala Hrvatsku tamo gdje i pripada, po njezinome u Srednju Europu. Svoju aktivnu ulogu i stav Hrvatska je pokazala i kroz inicijativu Triju mora, kojom sam Hrvatsku napokon iščupala iz takozvanog regiona. Ona je region sa navodnicima spominjala, sa animozitetom, da ne kažem mržnjom, kao što je to radila i u prošloj kampanji. Ono što je jednostavno pitanje je kako čovjek ukida svoje susjede. To je meni potpuno nejasno. Ta priča sa inicijativom Tri mora je još uvijek na staklenim nogama i daleko od realizacije. Izbori u Hrvatskoj još nisu raspisani. Mandat aktualne predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović istječe u drugom mjesecu iduće godine. Vlada izbore mora raspisati najranije 60 dana prije isteka njezina mandata, odnosno najkasnije 30 dana. Najizgledniji datum za prvi krug predsjedničkih izbora spominje se 22. prosinca. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.